Rekonstrukcija place u Gružu projekt je za čijeg je izvođača radova izabran skuplji ponuditelj Magnum Supra i Elektrocentar Petek. Tvrtka Alfa Plan građenje s najjeftinijom ponudom u lipnju je uložila žalbu na odabir najpovoljnijeg izvođača za rekonstrukciju place. A s obzirom na to da je žalba opravdana, DEKOM nalaže sanitatu da Alfa Planu građenje plati troškove žalbenog postupka u iznosu nešto većem od 45.000 kuna. Na činjenicu da gradska tvrtka Sanitat treba platiti troškove žalbe, i to u povećanom iznosu, gradonačelnik Mato Franković odgovara kako je sve skupa detaljno iščitao, ali nije razgovarao s odgovornim osobama u Sanitatu. Ali ono što sam razumio iz cijele priče, dakle, natječaj nije poništen, vraćen je na ponovno odlučivanje, međutim, riješene su neke enigme koje je imalo povjerenstvo. Prilikom donošenja odluka smatrali su zapravo da Alfa Plan u nekom segmentu nije zadovoljio. Franković komentira i kako se sada vidi da je Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave drugačije tumačila sve skupa, što će, kako on tvrdi, u konačnici gradu Dubrovniku donijeti uštedu. Naime, ponuda Alfa Plana je bila značajno povoljnija za samu izradu place nego što je to ponuda ove druge tvrtke zajednice ponuditelja, tako da u konačnici ja tu vidim samo benefit. Ističe i kako je zajednica ponuditelja od DEKOM-a ocijenjena kao nedostatnom. I iz tog razloga se DEKOM odlučio reagirati kako je reagirao. U konačnici Sanitat će u ovom konkretnom slučaju odabrati, pretpostavljam, ovu drugu tvrtku. Nisam upućen do kraja u te procese, kao što sam više puta istaknuo, ne bavim se javno nabavom i ne želim se tu uopće miješati, ali naravno informaciju moram imati i meni je drago da će zapravo povoljnija ponuda biti ta koja će u konačnici biti odabrana. Sanitat Dubrovnik ima rok od 8 dana od javne objave rješenje da isplati novac tvrtki koja se žalila. No pitanje je s kojim novcem. Budući da Sanitat spada u komunalne djelatnosti koje plaćaju građani, vrlo je izgledno da će to biti novci građana.